Revolucija u liječenju tumora. Nakon primjene lijeka kod pacijenata, rak rektuma u potpunosti se povukao. Iako je riječ o jako maloj skupini ispitanika na kojoj je studija provedena u SAD-u, znanstvenici ovo tumače kao veliki korak naprijed. Zorana Čičak-Kulić. 12 pacijenata svaka 3 tjedna tijekom 6 mjeseci primalo lijek protiv raka rektuma. Rezultat, tumor je u potpunosti nestao. Velik je to uspjeh, kaže hrvatska znanstvenica koja se 20 godina u Njujorku bavi istraživanjem raka. To je naravno studija koja je trenutačno u toku i treba se još vidjeti dugotrajno kakvi će biti rezultati, ali za sada je ta sama činjenica da su baš svi pacijenti koji su primali ovaj lijek u potpunosti izliječeni, nešto što do sada nije bilo viđeno. Riječ je o ciljanoj imunoterapiji, a liječeni pacijenti podložni su većem broju mutacija tijekom razvoja tumora. Oni su našli pravu grupu pacijenata, terapiju koju smo već imali i sada pokazuju da kod te grupe pacijenata ova terapija djeluje vrhunski. I zato trebamo biti s jedne strane pozitivni, ali s druge strane trebamo biti oprezni. Moramo dalje istraživati, moramo vidjeti da li je taj učinak dugotrajan i tako efikasno dugotrajan. Iako je riječ o maloj skupini pacijenata, znanstvenici su optimistični. Ono što je ovdje učinjeno je nešto posebno, a to znači da je s jedne strane se upotrijebio taj lijek koji u biti probudi stanice imunološkog sustava, da ta vojska napadne te tumorske stanice. Sa ta dva pristupa, da se označio neprijatelj i probudile stanice imunološkog sustava, postigao se ovaj fantastičan rezultat. Imunoterapija u posljednjih 5 godina pokazala se kao najučinkovitija metoda liječenja tumora, a ovo je još jedan korak dalje. Ako možete davati jedan lijek, umjesto da imate kombinaciju između kirurgije, zračenja i kemoterapije, to već poboljšava kvalitetu života bolesnika koji su pod terapijom značajno. I uz poboljšanje kvalitete, ako imamo djelotvorniji učinak i značajniji učinak, kao što ovi pokazatelji kliničkog pokusa indiciraju, onda imamo jedan veliki pomak u uspjehu i kvaliteti liječenja tumorskih oboljenja. Ta studija se mora učiniti baš u određenom tipu raka, tako da treba vremena za sve to, ali optimizam je definitivno tu. Da bi se potvrdila učinkovitost ovog lijeka i revolucije u liječenju tumora, istraživanje se nastavlja na većem broju pacijenata.